Petogodišnja Gabriela Šetka ima tumor na mozgu i uskoro čeka liječenje u Pragu. Ono uključuje 12 ciklusa protonskim zračenjem koji će trajati šest tjedana. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje snosi troškove puta i zračenja, no ne i smještaja i hrane. Ukoliko želite financijski pomoći malenoj Gabrieli i njenoj obitelji, možete to učiniti uplatama na broj računa ispisan na ekranu.